Pred nama je predsjednik kućnog savjeta Amir Ćupović. I išli smo preko interneta, tražimo da zaštitimo ovu porodicu ratnog vojnog invalida, jer ona, kao što vidite, ovdje u 11 kvadrata nema više nigdje. Ide, znači, prosi, zarađiva hljeb, da bi ona danas u toku dana preživjela sebi. Evo, stanari, mora biti kamerman, da se stanari potpisali za peticiju, da ona ostane ovdje. Znači, da ostane u ovoj zgradi. Ovo je, dakle, majka ratnog vojnog invalida koja bi u ponedjeljak trebala se naći na ulici zbog neodgovornosti općinskih vlasti. Možete li nam vi reći zašto vas istjeraju na ulicu? Nije me diralo do prije 2 godine. I onda opet odlože, sad opet mi poslali. Hoće da proda moje. Znaš, kaže, čovjek dobio, kako će ona neko dobiti ovdje? Ko traži ovdje? Hoćeš ti prodat? Hoće moje oduzeti zato što sam ja stekla vlasništvo. Što sam ja vlasnik ovoga. Nisam ga otkupila, neka mi daju mogućnost. Pa valjda ću se nekako snaći, nek mi dadne na rate. Ja ću prosit pa ću sebi otkupiti. Samo da nisam na ulici. Jel to etničko čišćenje? Jel što sam Romkinja? Jel ja ne znam zašto me tjeraju? Ne znam. Ne mogu biti pametna. Hoću na ulicu, ja ne znam. Kako te gospođe Azermani nije stid? Kome treba ova garsonjera? Ova garsonjera treba sigurno neko od njenih Azermana, njenih prijatelja. Što ona štiri danas dan.